Idemo još saznati i uživo do Vašingtona. Sve prati Ivica Puljić. Dakle, Ivice, sa kolikom sigurnošću može se reći da su Iranci oborili ukrajinski avion, o čemu su spekulisali američki mediji, a sumnje su iznijeli predsjednik Trump i premijer Trudeau? Mislim da se može reći sa priličnom sigurnošću da je to upravo slučaj, iako naravno ne 100%. U ovakvim situacijama doista čovjek mora biti iznimno oprezan jer je riječ o osjetljivim stvarima. Ljudi su izgubili živote, njihove obitelji su očajne, ali ovdje se čini mi se sve više nameće konstatacija da je to učinjeno nenamjerno s iranske strane. New York Times ima na svojoj web stranici čak i video kako neka raketa pogađa taj zrakoplov. Ne znamo čija je, tu nema objašnjenja, no Amerikanci su objavili pomalo stidljivo da imaju neke satelitske informacije, da su sateliti uhvatili neke informacije. Sateliti su bili vrlo aktivni zbog tog iranskog raketnog napada do kojeg je došlo prije nego što je pao ovaj ukrajinski avion. Vrlo teška situacija. Vidjeli smo premijera Trudeaua, kanadskog premijera, koji je izašao i rekao da se njegova vlada neće smiriti dok se ne pronađu pravi podaci, istina o svemu što se tamo dogodilo. Naime, tu je bilo 63 kanadskih državljana koji su poginuli. Među njima su uglavnom ljudi koji su iranskog podrijetla, negdje oko 200.000 Kanađana iranskog podrijetla živi u toj zemlji i ti ljudi su išli posjetiti svoje obitelje. Čak 30 poginulih dolazi iz jednog malog mjesta u Kanadi gdje ima jedna šira iranska zajednica. Doista velika tragedija za sve te ljude. S druge strane, imate naravno ono što čini Teheran koji pokuša odagnati sve te informacije i vrlo je čudno zapravo kako iranske vlasti se odnose prema samom mjestu nesreće, lokaciji. Buldožeri su tamo pokupili dosta toga što apsolutno uništava dokaze. Amerikanci formiraju tim koji će otići vrlo brzo u Iran. Tim će biti sastavljen od nekoliko vladinih predstavnika i naravno stručnjaka Boeinga. Jer, pazite, ovdje je riječ o avionu Boeing 737-800 koji je vrlo sigurna letjelica. Njih negdje oko 7.000 ima u prometu. Nikada nije zabilježen nijedan incident s tim zrakoplovom. Tako da ono što se insinuira da je možda neka mehanička greška je za sada vjerojatnoća ravna, neko neću reći nuli, ali nekom nižem postotku. Ni u kom slučaju ne treba miješati ovaj zrakoplov Boeing 737-800 koji je vrlo siguran s onim što je Boeing 737 MAX koji je nesiguran i koji je 2 puta se srušio i ubio na stotine ljudi, ako se sjećate, Malezija i Eritreja. Prema tome, to je sad situacija što se tiče Boeinga. Kažem, Amerikanci će također pokušati saznati istinu. I ovdje se radi o tome da nitko ne optužuje Iran niti iz Otave, niti iz Washingtona da je došlo do namjernog ispaljivanja te rakete, nego da je riječ o jednom teškom, nesretnom slučaju. I pomalo je čudno zapravo da je taj ukrajinski avion uopće polijetao u zoni gdje su ispaljene rakete iz Irana na Irak, na vojne baze. Vrlo je čudno sve to, ta neka koincidencija. Hvala puno na ovim detaljima. Dakle, uživo iz Vašingtona, Ivica Puljić.